Dobro večer, poštovani gledatelji. Večeras ćemo o urotama, zavjerama i različitim alternativnim pratećim oblicima koje obično idu uz te teme. Jedan od razloga zašto sam se odlučio za ovu priču večeras jest kako odnedavno radim kao glavni urednik portala tjedno dnevno.hr. Imam prilike onako baciti jedan malo detaljni pogled u statistiku što se tiče izbora različitih vrsta tema. Pa sam tako zamijetio kako priče o različitim oblicima zavjera, o nekakvim tajnim društvima i o nekim mističnim temama zapravo idu jako dobro kod naših čitatelja. Što je tome razlog zašto naši građani vole takve teme? Razgovarat ćemo sa mojim večerašnjim gostom, a to je, eto, mogao bih reći, stručnjak ili barem osoba upućena u ovakve teme, zapravo kolega koji se sam u svojim emisijama upravo takvim pričama bavi. Dakle, to je televizijski voditelj Krešimir Mišak. Gospodine Mišak, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Evo i naše referendumsko pitanje za večeras na klasi, prigodno uz ovo što smo govorili. Mislite li da je protiv Hrvatske skovana za nekakva zavjera? Pa ćemo vidjeti na kraju što ste presudili po tom pitanju. Evo, gospodine Mišak, vi često u vašim emisijama obrađujete i ove teme. Što mislite, zašto su ljudi zainteresirani upravo za ovakve priče o tajnim društvima, zavjerama i slično? Pa, razlog zašto su zainteresirani jest što su one, naravno, istinite. Ljude zanima istina, pa su zato zainteresirani, ukratko. Istinite, ok. Možete li neku zavjeru opisati? A ne, ovako, o čem se radi? Evo malo da ovako kao raščistimo teren. Kao prvo, nemam, nažalost, toliko često te teme u emisiji. Kad dođu neki autori koji ono se bave određenim područjima i su napisali knjige kao Jeffrey Group ili William Engdahl ili David Icke ili Daniel Sulin, tog je bilo. U ostalo vrijeme je bilo raznih drugih tema u rasponu od futurizma do duhovnosti i do onih tvrdo rubno znanstvenih tema kao što su alternativne civilizacije, parapsihologije i slično. Međutim, ono što jest vezano uz baš taj pojam teorija urote, uglavnom, ljudi spominju taj izraz u množini. I nekad davno se stvarno mogli naći knjige ono sa zbirkama urote, ali to je bilo ono na sve na basen živo. Jel Paul McCartney je zamijenio lažni Paul McCartney 66. Jel AIDS skovan u ovom, drugim rečima širok asortiman, ili su bile one knjige o tajnim društvima, pa kroz, pratite ih kroz povijest. Međutim, urote se naravno zbivaju svakodnevno na nekakvim našim razinama, po firmama, u politici, drugdje se uvijek par ljudi oko nečeg protiv nekog uroča. Ali ovdje se ne radi o tome. Teorija urota je jedna etiketa. Etiketa naravno ne znači sama po sebi ništa. Etiketa su stvari znakovi zabrana da se negdje krene. Tako da vas imate puno znakova zabrana. Ako krenete u nekim smjerovima, odmah dobivate etikete. Kreacionist, pseudoznanstvenik, rasist, ksenofob, homofob, teoretičar urota i takve gluposti. U biti se radi o legitimnim pitanjima na koja nisu dati pravi odgovori. I onda se često puta teorija urote stavlja u nekakvu psihološku kategoriju. Evo, daću jedan primjer. Recimo, neko dođe i pita, evo, najpoznatiji recimo slučaj, prosto, gdje je nesto avion koji udario u Pentagonu i kako to da napravi rupu od 5 metara? I onda se nađe neki pametnjak koji će li, oj, to ti je teorija urote. Znaš, to ti je jedan psihološki mehanizam kad ljudi ono se ne mogu snaći u kaotičnom svijetu koji ide na gore, pokušavaju u njemu naći neki smisao i onda smišljaju teoriju urote da bi si stvorili smisao. I veći, dobro, okej, okay, ali gdje je nesto avion? I o tome se ovdje radi. Dakle, u biti se, to je način na koji se etikete te lijepe. Znakovi zabrane kretanja. U biti se radi o jednoj uroti, ako možemo to nazvati urotom. A možemo to nazvati nekim drugim rječnikom. Recimo da bi mogli to nazvati recimo dugoročnim planovima nadnacionalnih struktura da uvedu centraliziranu kontrolu nad čovječanstvom, recimo da bismo mogli to tako nazvati. Ja sam u svojoj ovoj knjizi sve piše u novinama, ovako iz zezance skovao i ideju suprotnu teoriju urote. Naime, kako su me često ljudi znali pitati, to je teorija urote, ja to ne vjerujem, onda sam ja skovao izraz teorija spontanog razvoja događaja. Da bi tim ljudima rekao, znači ti vjeruješ u teoriju spontanog razvoja događaja. I u stvari se na taj način možemo točno vidjeti o čem se radi. Teorija urote bi znači bila ona u kojoj se događaji ne zbivaju spontano, nego se zbivaju režirano. To su krize, ratovi i takve druge stvari. A teorija spontanog razvoja događa ona koja danas prevladava, u koju jako mnogo ljudi vjeruje potpuno neutemeljeno. To je potpuno nevjerojatna za mene teorija. Drugim riječima, a to je ona... Gdje se urote spontano događa? Ne, teorija spontanog razvoja događa ona koja piše u novinama i u povijesti, ne?
da se ekonomske krize dolaze zbog nekih unutrašnjih napetosti kriza, da do ratova dolaze zbog razrešenja nekakvih povijesnih logičnih zbivanja koji idu same od sebe. Ja sam zapravo to izraz teorija spontanog razvoja događaja izmislio samo zato da bi skrenuo pažnju da je ta pozicija iz koje se teorija urote obično kritizira u biti isto samo još jedan mentalni koncept. Ako si skužio, kaj sam mislio reći. Na čem se radi? Teorija urote podrazumijeva ovo čim se danas ljudi bave, zašto ih to toliko zanima. Jer to danas postaje sve vidljivije na raznim razinama. Ti ne moraš više biti filozof, ne moraš kopati po nekakvim izgubljenim knjigama. Ti danas pogledaš, dovoljno ti da, ako imaš jedno oko krmeljivo pa ga otvoriš, da vidiš da nešto smrdi. Ja mislim, ako, evo primjerice, najpoznati primjer. Ako može premijer Grčki, premijer Italije, neizabrani i guverner središnje banke, svi biti članovi grupe Bilderberg, svi biti vezani uz banku Goldman Sachs, onda se čovjek mora nešto zapitati otkud sva ta sila umreženost. Naravno, teorija urote uopće nije jednostavna tema, ona zahtjeva poznavanje stvarno velikog broja područja i na jedan način moraš prvo demontirati sliku svijeta koja je nastala, a pogotovo onu koju stvaraju u mediji. Znači što mi je tu jedna stvar zbunjujuća kada se govori o nekakvim urotama. Dakle, ako je nešto urota, to je znači nekakva tajna. Ako je nešto nekakva tajna, kako to onda netko, odnosno nekakva šira ili na neki drugi način profilirana javnost to može znati da bi to, dakle, verbalno raskrinkavala? Pa gledaj, radi se jednostavna stvar. Evo knjiga, sve piše u novinama, ponešto i ne. Ja sam tako čitao te tekstove u časopisu Nexus, ono, u knjigama raznim i tako dalje, onda sam išao testirati. Nakon nekog vremena mi se dogodilo da čitam novinske vijesti, naoružam nekim drugačijim informacijama i da ih drugačije vidim. Drugim riječima, sve je pred očima, samo je drugačije nazvano. Vi imate situacije gdje je na slici crno, a ispod piše da je na slici bijelo. I nevjerojatna količina u kojoj mjeri su ljudi spremni se odreći vlastitog iskustva, vlastitog razuma ili onog što sami vide, da bi prihvatili ono što im je netko rekao da misle. To se cijelo vrijeme događa i evo, neću uopće se baviti teorijom urote, spomenut ću jednog čovjeka koji se zvao Edward Bernays, kog danas jako malo ljudi zna, nećak Freudov, koji je 28. napisao knjige Propaganda, stvaranje pristanka i kristaliziranje mijenja. On je u toj svojoj knjizi Propaganda koja je danas na internetu, on je otac PR-a, odnosa s javnošću, lijepo napisao na početku. Napisao je ovako: u suvremenom svijetu prosvjećene elite se ne mogu pouzdati da će iracionalnim instinktima vođene mase donijeti pravu odluku ili izabrati pravog čovjeka. Zato imaju alat koji se zove propaganda. A stručnjak za propagandu nije osoba koja nešto prodaje, persuazija, uvjeravanje. To je čovjek koji stvara vijesti. I da bi stvorio pristanak. Jer ništa od ovog se ne može zbivati bez stvaranja pristanka. Onda što bi moglo se zaključiti da zapravo neki oblici urote, manipulacije i tako dalje su na neki način korisni. Ako je masa neprosvjećena anarhoidna, recimo. Pa ovako, Edward Bernays u toj svojoj knjizi Propaganda, on zapravo i piše iz jedne šire perspektive. On piše tamo da nijedan pothvat širih razmjera, nikad, gradnja crkve, gradnja vrtića u nekom kvartu, nekad davno i slično, nije moguć kad se radi, znači, o društvima većim od 50 ljudi, da tako kažem, nije moguć bez neke vrste pristanka svih ljudi i znači da ih se mora na neki način uvjeriti. Tako da on u toj svojoj knjizi na neki način upravo govori ovo što si sad i rekao. Da na neki način je potrebno zapravo za svaki pothvat skupiti pristanak i energiju ljudi i usmjeriti ih. Međutim, ovdje se radi o tome postoji li iza svega toga neki duži, skriveni plan, jer to da ćemo skupiti pristanak da bismo podigli, ne znam, komunizmu kad se gradio vrtić pa si morao skupiti doprinose, to je sasvim jedna... Ajmo samo dogovoriti, onda ćemo biti na ti predložen, ne? Može, kako god. Ok, Krešo, pošto smo kolege. Jedan intervju na portalu Dnevno.hr, koji se dao prije, ne znam, neki mjesec dana, čini mi se spomenut je podatak kako je Rockefeller, neki stari ili koji već po redu, znao kako će Mesić biti izabran u trenutku kada je kampanja zapravo tek, kada je kandidatura bila tek istaknuta. Možeš mi reći odakle ti taj podatak? Pa u stvari, kada pričam ovak na samo s ljudima ili radim promociju knjige, ja bez parona izgovorim kojom je to pričao zagrebački političar. Ali s obzirom da je on to meni ovak pričao u privatnom razgovoru, onda mi je glupo sad tu na televiziji govoriti njegovo ime. Ne? Jedan ovak zagrebački političar, on ovak privatnom razgovoru. Ne? Što bi zapravo onda, ajmo prihvatiti tu informaciju kao vjerodostojnu, što bi to zapravo trebalo značiti? Pa to ovako, ta informacija sama za sebe nekom prosječnom čovjeku koji nije baš informirano o tom kako stvari funkcioniraju ne znači puno. Ali ako ti izgradiš jedan koncept na temelju raznih informacija da postoji mreža
više ili manje tajnih društava, neka uopće nisu tajna, kao UN, MMF, Svjetska banka, neka su malo više tajna, znaš da postoje, ne znam što radi. Bila je trilateralna komisija veće za vanjske odnose koja daje svoju administraciju za sve američke predsjednike. Ti u jednom trenutku postaje zanimljivo kada se zapitaš da li je moguće da ta tajna društva doista na neki način upravljaju svijetom, jer mi obično čitamo anglosaksonske knjige, američke i engleski autori. I onda sam ja tako u zadnje vrijeme, to više mi nastava koje knjige u kojoj će to biti isto obrazloženo, primijetio tragove, to su uvijek nekakve indicije koje vode u raznim smjerovima. Znači, meni recimo bilo vrlo zanimljivo to da jedan čovjek koji se često spominje u teorijama urote jedan na obitelj, unaprijed zna ko će biti predsjednik, taj čovjek se vraća u Hrvatsku, pogleda, Mesić ima 2% glasova i zaista postaje predsjednik. Znači, tako glasi ta priča koju on meni ispričao. Drugim riječima, ona govori u prilog tezi da su svi događaji dirigirani, da je demokracija samo farsa i da je sve namješteno, cijelo vrijeme. I da na čelu nijedne europske države se trenutno nalaze vlasti koje rade u interesu tih ljudi. To u prevodu znači, talijanskog predsjednika ne zanima interes Italije, francuskog predsjednika ne zanima interes Francuske, engleskog predsjednika ne zanima interes Engleske, hrvatske predsjednike ne primjer ne zanima interesi Hrvatske. I to je jednostavno, ali čem se radi? Zato jer su njihove lojalnosti okrenute negdje drugdje, na razne načine. Hrvatska je premalo da bi imala nekakve utjecane članove u tajnim društvima, ali o čem se radi? Vi danas možete vidjeti na koje se način radi. Kao prvo, ljude možete ucjenjivati. Vidjeli smo kod Sanadera kako ga je snimala kamera, navodno kao slučajno tu kamera bila restoranska, ne znam ako se neko potuče. U biti obavještene službe koje su u stvari sve jedna velika obavještena služba, marljivo sve snimaju i prate, oni imaju jedno ono, to se zove obavještena pozivnje, šta god ti treba, sve je tamo. Znači ljude možeš ucjenjivati, možeš ih potplatiti, ili oni na neki način mogu već biti od prije uključeni u nekakve udruge ili slično. Primjerice, meni je bilo vrlo zanimljivo, mislim da je to pisao, kako se zove ovaj komentator u Večernjem listu, koji piše ono 7 dana. Ne mogu sjetiti. Nije Jurković, on je stari čovjek. A, Ivkošić. Ivkošić, ne. Kad je on u jednom kolumnu napisao, evo ga dobio predsjednik Hrvatske, ne znam, orden malteških vitezova. Sad to samo za sebe ne bi ništa značilo. Ali ja sam baš 3 tjedna prije toga u nekim Ajkovim knjigama čitao da su malteški vitezovi jedna od utjecajnijih tajnih društava koji imaju promatračko mjesto u UN-u i koji su navodno vlasnici MMF-a. To sam pročitao u knjizi David Ajka. Nije to neka tajna, kako bi rekao Balašević, ako su lagali mene, tako laže vas. I onda u tom kontekstu, onda primjerice, kod Romana Bolkovića, sam u Globusu prije tjedan godinu dana čitao tekst o tome kako je Tuđman 77. se okrenuo Miki Špiljku i rekao za 15 godina se ovdje neće zbivati ništa bez mog znanja i otišao kao politički disident, to sve piše na 4 stranice, bio tekst o tome, u Švedsku. Koga je tamo odveo? Odveo ga je Carl Bildt. Ukucajte Carl Bildt na internet, vidjet ćete da čovjek 20-30 godina stalni član grupe Bilderberg na svim sastancima. I vi sad možete pratiti, sad imate, o čem se radi? Do jednog predsjednika te vodi nekakva indicija prema Bilderbergima, do nekog drugog vodi prema malteškim vitezovima, do nekog trećeg vodi prema Rockefellerima, a svi ti akteri su u svim ovim knjigama, recimo konkretno Ajkovim, od David Ajke i slično, cijelo vrijeme predstavnici tih tajnih društava, te paukove mreže koje se plete. I u tom smislu sam ja počeo drugačije promatrati novine. Neki nebitni podaci koji sami za sebe ne bi imali veliki značaj bi me na neki način podsjetili ili bi ih mogao ugraditi u neki drugi kontekst koji sam negdje pročitao. Ne? Ok, govorili smo sad malo čas o Mesiću, dakle o bivšem predsjedniku koji je, eto, bio, ako je suditi po toj verziji, eksponent takve jedne dvostruke linije zapovjedanja ovim svijetom, mogli bi reći. Jesu li aktualne hrvatske vlasti uključene u neke od tih tajnih? Pa ne znam, mislim, uopće, pazite, sve što se zbiva na ovom terenu koji gledamo, sve pripada, kako bi rekao Mel Gibson, njima. Znači, gledalište, bijele crte, reflektori, sve. Prema tome, malo je vjerojatno da se tu išta zbiva slučajno. Tako da, mislim, isto tako bilo neke u Globusu, isto bio tekst, bez neke ljude možete odgojiti kao mlade, kao što je bio tekst o primjeru aktualno, ono, briselske godine. Kod nekih drugih možete pratiti, ono, recimo njihovi roditelji ili čak i stričevi i tako dalje, kao pripadnici nekih ono, tajnih, još i tajnih društava koje se, to su, velim, to pričamo ovako malo nedorečeno, upravo zato jer ne želim sad, kako zove, na televiziji pričati ono, da me ne bi još neko tušio za klevetu i slično, moram jednu stvar reći. To su sve samo indicije. Kod tih stvari nema nikakvih čvrstih dokaza
I jedino što možete napraviti je to da promatrate kako se stvari neobično uklapaju. Recimo, kad je Sanader dao ostavku, onda sam pratio, bilo je tekst u novinama gdje on otišao na nekakav nadzorni odbor neke milijarderke u kojem pak sjedi Henry Kissinger, ne? Poslije dobio gažu na sveučilištu Kolumbija, koja je jedno od tih utoči onih think tankova za tu elitu, ajmo reći, znači London School of Economics, Columbia University, Harvard, Yale i slično. Znači, htio sam samo reći da sam kod cijele do sadašnje strukture vidio uvijek nekakvu indiciju koja je vodila prema glavnim likovima. Ako je on bio dio neke zavijene? Ne mislim ja da je on bio dio. Ja uopće ne mislim da to tako funkcionira. Ja čak mislim da ovim na donjim razinama piramida, to recimo na donjim razinama piramide su u većini slučajeva recimo hrvatske vlasti bile na donjim razinama neke piramide zamišljene. Mislim da oni u stvari nisu nužno uvijek upućeni u to što rade. Jednostavno se ponekad igra na mane ljudi, ponekad ih se potplati, ponekad ih se ucijeni, a ponekad, evo, zamislimo jednu situaciju, želite negdje napraviti nered. Vi ne morate dovesti tamo čovjeka koji će zakuhati nered. Nađite neku budalu koja ima točno takav pogled na stvari da je samo treba staviti na to mjesto i da sama zakuha nered. I ta osoba ne mora uopće biti upletena ni u kakav plan, ne mora čak ni znati da je dio nekog plana. Jednostavno radi po onom što joj se htjelo, kao što recimo Margaret Thatcher kad je trebala provoditi Thatcherizam, odnosno ono što je zvala Reaganomika, ona je bila izabrana kad se počela buniti, onda su je zapravo maknuli. Ok, sad tu govorimo, dakle, to su vjerojatno skupine koje pripadaju onu kategorizaciju masovni ili taj Bilderberg, ne znam, dakle, te neke malteški rotari, ovi oni, dakle, ima različitih frakcija. Recite mi, dakle, jedan od motiva, pretpostavljam, je moć, novac koji ide uz to ili koji tome prethodi. I da li u takvim društvima, u takvim ono, sustavima, organizacijama ima nekih elemenata okultnih tehnika? Pa, u stvari, se može govoriti o njihovoj sve prisutnosti. Naime, postoji jedna u stvari duhovna tehnologija koja je u današnjem obrazovanju potpuno izbačena. Ona postoji na vrhu struktura i postoji na dnu. Vi danas imate gomile bakica koje bacaju uroke i slično, ne? Pa onda ljudi idu kroz deriš ili ako neki drugi ne skidaju te uroke, to nisu uopće bezazlene stvari. Mi smo naučeni tom se smijati. Ali recimo, imao sam ja intervjue recimo sa William Tillerom, kako se zove u ovaj, jedna knjiga intervjua. Možda to je knjiga moj intervjua, recimo. To je bio eksperiment tog čovjeka, profesora, doktora znanosti, profesora emeritusa sa Stanforda, gdje su njih trojica meditacijom u jedan električni aparat unijeli tri nekakve namjere, da se pH vrijednost mijenja, raste na neke mušice, da se rađe ovakve, onakve. Poslali su taj uređaj, 3000 km poštom, uključili ga i gledali da li će se ti parametri u tom laboratoriju stvoriti. Pokazalo se da. To je znači princip koji danas u današnjoj, kako bi se rekli, znanstveno-tehnološkoj nekakvoj metodičkoj paradigmi nije zapravo prihvaćen, a to je to da vi možete manipulirati usmjerenom namjerom. Zašto sam ovo rekao? Zato je to temelj vudua, uruka i drugih stvari. Usmjerena namjera. Naravno, to sad postavlja niz drugih fizikalnih pitanja koje je prava priroda stvarnosti i o čem se tu stvari radi. I ja bih rekao da kao što na tim doljim razinama to znanje je uvijek prisutno, na isti način se može ono kroz razne indicije pratiti na tim vrlo visokim razinama. Pazi, ja ne mislim da su članovi raznih tih društava nabrojeni, da su svi oni dio nekakve urote uopće. To je piramidalna struktura, većina ljudi se učlani čak možda iz nekih dobrih namjera. Imao sam ja prijatelje koji su napravili Lions Club kao skupljaći oni novac za zubarski stolac i slično i tako dalje. Znači, uopće ne mislim da ljudi imaju generalno lošu namjeru. Ne? Ali htio sam u vezi ovih okultnih znanja, primijetio sam recimo, imam tu cijelu zbirku subliminalnih poruka. To su, ne znam da li će se vidjeti. Drugim riječima, subliminalne poruke, pogotovo seksualne koje su posvuda oko nas. I onda sam u knjizi od Adriana Kezela, 7 čakri, 7 stanja svijesti, naletio da zapravo poremećaj tih donjih čakri stvara ljude koji su u stvari povodljivi, skloni hipnotiziranju, skloni djelovanju gomilama i slično. I u stvari, zaključak se nameće. S obzirom da je neosporno da oko nas postoje ogromna količina subliminalnih poruka posvuda, u crtićima, Disneyima, ovo, to se može na internetu lako pogledati. Ima ih tone. Razne, ono, skrivene poruke. Da, skrivene poruke. Ono, kao što vidiš, evo pokazujem tu, evo, malo ću ti prolistati ili ti napravi to, vidiš. Ajde da usmjerimo kameru. Probaj. To su poznate stvari koje se mogu naći po, vidite, okrenute slike. Evo, recimo ovdje, nažalost, slike su crno-bijele, ne? Žena sa golim grudima, falusni simboli kod male sirene, seks na nebu. To je dobro pitanje. Mnogi ljudi misle da je seks sve prisutno s subliminalnim porukama zato, evo, u raznim planovima. Znači, razni su načini kako se može ugraditi seks. Evo, pokazat ću vam jednu svoju sliku koju sam uslikao u Avenue Mallu. Evo, recimo, vidite ovu djevojčicu. Vidite ovo dole zastor koji ima oblik muške cipele.
i vidite ovaj remen i vidite kist, mislim slika je dosta jasna. Ne? Čak sam na svom vlastitom blogu našao u onim rasterima seks upisan toliko jasno kao što su oni captcha znakovi. Mnogi ljudi misle da se taj seks okolo nalazi zato jer je to jedna metoda kojom će se pridobiti ljude da nešto kupe. Kao seksi privlačan. Međutim, s obzirom da se ono nalazi u logotipovima, u dječjim crtićima i slično, meni taj odgovor nikad nije baš zadovoljavao i općenito se djelovanja zakulisna prema većoj kontroli obično svode na profit. Ljudi vele, a to je zbog profita. Ali meni se često počini da nije zbog profita. Ako GMO industrija svake godine ima 2 milijarde dolara gubitka, a 15 godina funkcionira 20 i više, onda je očigledno da ipak ispada kao što je Henry Kissinger rekao, hrana je oružje. Drugim riječima, čini mi se da ti ljudi poznaju na koji način se djeluje na podsvijest i na koji način se mogu programirati ljudi na onim nekim duhovnim razinama koje su, smo mi naučeni u stvari odbacivati u sustavu obrazovanja. U pitanju, dakle, povećanje potražnje za nečim što se nudi kroz takvu jednu poruku. Što je ono? Pa, apsolutno je jasno da je riječ o jednom mentalnom sklopu koji iz nekog straha za preživljavanje, ne znam kako bi to opisao, teži jednoj apsolutnoj kontroli. Za toga naravno leži strah. Evo, profesor logike Jeffrey Grupp je u knjizi Korporatizam, on je knjigu pisao onako baš po načelima logike. Kad je sve objasnio što se zbivaju ti divovski logori kojih je puna Amerika i svo to trovanje i ljekovima i cijepivima i krivotvorenom hranom i sva ta silna priča koja ne stane u ovoj emisiju, on je rekao, iz svega ovog možemo zaključiti da zapravo se ne radi o ljudskom načinu razmišljanja. Toliko je bio oprezan. Drugim riječima, morali bi iskoračiti iz ideje da iza svega ovog stoji ljudi na kakve smo mi naučeni. Jer većina ljudi koje znamo nemaju takvih namjera. Većina ljudi koje znamo nisu nezasitni. Većina ljudi koje znamo nemaju namjera. Znači ne razmišljaju to neki zli ljudi. Ne razmišljaju si, pa dobra, šta ako možda uopće nisu ljudi? A? Tko će to znati? Pa ja ne znam, ali po čem se radi? Ja sam se jedne sekunde ovako prije... Pa pazi, ako govoriš da nisu ljudi, znači postoje neke sumnje. Ja sam se prije par mjeseci zapitao, je li moguće da ptice naprave svijet koji ne ptiči svijet? To je dosta nemoguće meni. A ljudi su navodno uspjeli napraviti nehumani svijet. To je ovaj svijet korporacija, korporatizma i slično. Ne? Ne znam kako im je to uspjelo, s obzirom na taj svijet u potpunoj suprotnosti sa svim ovim ljudima koji se nalaze trenutno u ovom studiju ili okolo, sa svim onim što oni žele. Svi bi htjeli živjeti u miru, imati troškove života 7000 kuna, plaću 8, znaš ono, kak se zove, ne, nikog uglavnom ne maltretirati, ne da niko njih maltretira. Iz nekog razloga svijet neprekidno ide u nekom smjeru gdje se odjednom svi nađu u nekakvim rovovima, kao u Prvom svjetskom ratu pucu na ljude koji uopće nisu nikad ni sreli, a tamo su ih poslali ljudi koji zapravo ne mu nikad bili u tim rovovima i slično. Drugim riječima, svi se stalno čude, onda govore kako su ljudi glupi, vidiš, svijet ide na gore. Svaka situacija koja se pokušava razriješiti, vidimo to na Bliskom istoku, svaka završava još katastrofalnije. I onda ljudi vele, joj, vidiš, opet nije uspjelo. A niko se ne zapita, možda je tako zamišljeno. Jer to su vrlo jednostavne formule, ti očigledno unaprijed znaš, kao što je Benas i napisao, ti vrlo jednostavno možeš predvidjeti ljudske reakcije i slično. Danas se sve svodi na ono što imamo recimo na onom plakatu INE. Vaše emocije su naša energija. O tom se radi. To je ono što je Erdal Bernays nazvao stvaranjem vijesti, pobuđivanjem emocija, a David Icke problem reakcije rješenja. Znači, pobuđuju se emocije ljudi i oni u emotivnom stanju počnu djelovati i to najčešće u smjeru u kojem je zamišljeno da djeluju. Najbolji primjeri su recimo prosvjedi protiv banaka. To treba biti vrlo oprezan. Jer kad dođe jedan Soros i podržava prosvjednike protiv banaka, ti znaš da tu neke smrdi. A naravno o čem se tu radi, radi se o tome da je potrebno stalno njihat brod, status quo je zabranjen, jer u status quo se ne može dalje centralizirati svijet. Vi imate svijet na ovoj razini centralizacije bankarskog sustava, ako želite uvesti svjetsku banku, vi morate stvoriti debelu krizu, potom morate dovesti ljude koji moraju tražiti, želimo da se nešto promijeni. I onda ćeš dobiti, i onda ćeš reći, možeš promijeniti, će vam svjetska banka. Znači, treba biti jako pažljiv u kom smjeru usmjeravati svoju energiju i po mogućnosti da ne dolazi iz sfere emotivnog, prenagljenog reagiranja. Ok, ako sad spominješ banke, pa ćemo sad malo spomenuti, dakle, dug koji postoji prema bankama. Ja mislim da su Sjedinjene Američke Države nešto oko 14-15 tisuća milijardi dužni, mi smo 50, znači oni su 15 tisuća, ne? Evropa je sve zajedno oko isto 15-16 tisuća, vjerojatno i ostatak svijeta bi mogu još udvostručiti tu. Znači, tu se radi o nekakvih 50-ak tisuća milijardi dugovanja koji su, dakle, pojedine države pojedinim novčarskim bankarskim sustavima dužni. Kome su zapravo sve te ljude dužni? Je li to zapravo stoji li iza davatelja tih silnih kredita nekakva takva tajna organizacija koja želi na neki način stvoriti društvo?
koje nema naziv. Neki ga zovu iluminati, neki ga zovu korporatisti, neki ga zovu novi svjetski poredak. Ja ponekad koristim izazovni šupci, taj mi se čini najbolji. U stvari, ti kada gledaš tu piramidu u knjizi Cenzurino 2004. koja je objavljena, kod nas to može vidjeti, ti vidiš da na vrhu sve te korporacije, sve banke imaju isti neki krug vlasnika i on tu zapravo nestaje negdje u magli obavijen. Radi se o tome da su iluminati ili ti korporatisti izmislili fenomenalni način kako da energija ide prema njima. A kako su to izmislili? Tako što su izmislili ovaj lihvarski sustav od jednog dobrog izuma novca koji bi trebao služiti za prenos energije. Misliš, ako ti neko dužan, ti od njega srčeš energiju? Pa zar nije tako? Evo, pa pogledaj ovo. To je osnovna matematika. Danas već mnogi ljudi uviđaju u kojoj mjeri je suvremeni novčani sustav čista prevara. Ne? Ti posuđeš, daješ novac koji zapravo nije tvoj. To je novac od nekih drugih ljudi na tekućim računima. Tamo ga ne otpišeš tamo u banci kad neko izda račun, recimo, znaš za frakcionalne rezerve, banka mora imati 10% pologa. Što to u prijevodu znači? To znači da ona može posuđivati tuđe novac. Ako nas 10 imamo unutra tekuće račune i imamo nešto novca, nije, ona će nekoj 10 osobi posuditi novac, ali neće na našim tekućim računima izbrisati da je taj novac posudila. On će dalje tu fiktivno pisati. Zato se kaže da se bankarski sustav temelji na povjerenju. Ako svi dođu po lovu, propada banka, jer love nema. Zašto nema? Jer oni znači posuđuju novac koji nije njihov, na njega zaračunavaju kamate. Znači, dajući novac kog nema, uzimaju natrag stvari i nekretnine kad nemaš platiti kojih ima. U krajnjoj liniji, zamisli jednu situaciju. Zamisli da, kao što je danas u Hrvatskoj jest, da se veliki broj ljudi posudi novac i vraća ga s kamatama, znamo kakve su kamate. Na jedan stan platiš još jedan i slično. Ne? Sad, taj novac dodatni, te kamate, one zapravo ne postoje u sustavu. Odnosno, one se ne stvaraju. To je onaj novac koji zapravo bankarski sustav srče stalno van od ljudi. To je ta energija koju zapravo uzimaju iz same esencije. Kako energija, da ljudi koji, dakle, pa novac je energija, u dužničkoj situaciji, dakle, onda oni razmišljaju o tom dugu posredno na onoga koji je posudio novac. Novac je energija. Pa novac je sredstvo bilježenja energije. Zato danas postoje koncepti alternativnog novca na svijetu. Ti odradiš 2 sata, dobiš potvrdu da si odradio meni 2 sata češljanja i odeš kod nekog informatičara i veliš mi, evo 2 sata sam radio, možeš ti sad meni 2 sata, on veli mogu. Popravlja ti kompjuter 2 sata i on uzme tu potvrdu i sad on ima 2 sata rada. Takvi sustavi na svijetu postoje, alternativne valute, gdje novac nije dug. A kad je novac dug, u sustavu nema dovoljno novca da vrati i glavnicu i kamatu. Jednostavno nema. I cijeli sustav svijeta je tako zamišljen da prema središtu se stalno isisava esencija. Što se događa? Posuđuju novac koji nije njihov, a onda kad ne možeš vraćati, uzmu stvari koje doista postoje. Znači, uzmu aute, kuće, tlo, treći svijet je cijeli pokraden. A ovo što sad vidimo je to da se upravo to isto zbiva u Europi. Ukrast zemljama. Otoke, ukrast im rijeke, ukrast im, na kraju krajeva rošili su u Engleskoj, kupili željeznicu, pa dan HŽ-a još 70-ih. Znači, sad mi možemo... Ko bi to radio iz kojeg razloga? Dakle, te neke silne stotine tisuća milijarda, to je abnormalna svota. Ja sam to pitanje postavio na više mjesta, jer me zanima odgovor. I odgovor sa ove naše razine shvaćanja stvari zapravo nije logičan. Evo, postavio sam to pitanje ovom autoru William Engdahlu, koji je nedavno bio. Zašto bi to tako bilo? Ti ljudi koji imaju trilijune, šta će im još? On je rekao meni, ili zašto radi planove za smanjivanje populacije na svijetu i takve stvari. On je rekao, pa to zato jer ako ljudi shvate da oni imaju puno, onda će doći tražiti, pa onda bolje da bude manje ljudi. Glupo. Ako ima 6 milijardi ljudi koji to će zgaziti ili 2, isti vrag. Daniel Estolino sam to pitao autora knjige Bilberg, on je rekao, to je zato jer su oni degenerici. Što je mene opet preglupo objašnjenje. Kod David Icke naravno se spominje jedan mentalni sklop. Mentalni sklop koji i mi sami ljudi imamo ugrađeni tu na sredini mozga, takozvani gmazovski mozak, to se to zove. Zanimljivo za što je on odgovoren. Za hijerarhiju, teritorijalnost, strah za preživljavanjem i onaj osnovni impuls udari ili bježi. I zanimljivo je da upravo tako naš svijet suvremeni izgleda. Drugim riječima, da bi dobili odgovor na ovo tvoje pitanje, morali bi se zapitati ono što se Jeffrey Group zapitao u svojoj knjizi Korporatizam. Možda pričamo o nekom neljudskom mentalitetu koje pokušavamo mjeriti ljudskim pravilima. Ali pazi, sad pričamo o teškoj ezoteriji. Pazi, ti, kad je David Icke išao na jednu američku turneju prije 15 godina, odjednom, kako su se njemu stvari događale sinkronicitetima na hrpi odjednom mu je došlo par stotina ljudi. Stotina, pazi, neovisnih od drugima, i pričali smo o tom takozvanom shape-shiftanju, nažalno, gdje su vidjeli nekog da se kao pretvori u gmaza i natrag, ne? Što je svima naravno bilo totalno, mislim,
meni je to glupo sad dok ti pričam, nisam ja pao s Marsa, znam kako to zvuči, ne. Međutim, nakon što su mu to svi ljudi rekli, a ja sam u svoju knjizu stavio, meni su dvoje ljudi tako isto pričali, ja sam sad mogu reći vi lažete ili ja sam zapisao knjigu kada su mi rekli. I onda je krenuo tražiti kroz povijest. I ti u povijesti možeš vidjeti jako puno prikaza doista gmazolikih stvorova, obučnih u svemirska odijela, ovo ono, da se stvarno zapitaš nije li naša stvarnost i povijest već tako jako dugo manipulirana, možda čak tisućama godina i zato možda uopće ne razumijemo o čemu se tu u stvari radi. Okay, Mislim, to sad navodim teze koje su prisutne na stolu. Znači, neke gmazolike spodobe koje se teško onako djelomično pokazuju. Teško je reći. Samo da ti kažem do kraja. Dakle, jedna opcija da su to možda nekakva planeta, nekakvi, ne znam, krokodil ili čega, ali vrlo inteligentni. Aha, ne. A druga možda se radi o demonima. Ne? Dakle, prikazi demona imaju dakle, nekakav naličje gmaza. Da li su demoni nazvani po gmazima, gmazima je po demonima, ali o čem se radi? Pazite, ako vidite čovjeka koji napravi nešto što smatramo da je nemoguće, na tren se pretvori u nešto drugo pa se vrati. To je naravno nemoguće, ovaj stol se ne upretvorio ni u šta drugo, ni ti, ni ja. I zbog toga je u stvari temeljna priča kad počneš kopati tim kanalom, kad se počneš pitati čemu chemtrailovi na nebu, kuži, čemu sve to ova pitanja, ko to želi, kakav mentalni sklop želi ostvariti apsolutnu kontrolu, pazi, iz toga stoji strah. Znači, ono, jedino ako bude apsolutna kontrola, ja sam siguran. To je apstraktna kategorija, taj strah. Ali čem se radi, ti počneš dolaziti do teze da možda je sama bit prirode stvarnosti nešto sasvim drugo. Znači, ti imaš danas u udžbenicima za osnovnu školu napisano kako percepcija naša radi. Naša percepcija je jako nepouzdana. Imaš mozak koji sjedi u crnoj rupi i ništa ne vidi, ne čuje. Kad sanješ da te medvjed napao, jednako ćeš se uplašiti kao da te napao u ove takozvane stvarnosti. Znači, on u stvari dobiva ogromnu količinu impulsa, frekvencija raznih, oko bira jednu količinu, uho neku drugu i iz toga oni se mijenjaju električne impulse i one se opet dekodiraju u mozgu u skladu sa iskustvom koje imamo od prije. To znači da to što mi zapravo vidimo i čujemo ne mora biti. Moguće da ovi ljudi koji su vidjeli taj shape shifting, nisu oni zapravo vidjeli da se neko mijenja. Moguće da im se na neki način percepcija na trenu proširila i suzila, kao kad mačka vidi nešto u prostoru, a mi ne vidimo, ne? I na sličan način na koji je moguće GDV kamerom ili PIP kamerom snimiti oko ljudi aure ili njihove kanale ili slično. Znači to su stvari koje ove sekunde ne vidimo, ali one su tu. Evo, dat ću jednu usporedbu. Ove sekunde oko nas je tu 20 radio stanica. Mi nemamo radio uređaj i ne čujemo ih. Kad bi imali radio uređaj, mogli bi ga namjestiti na jednu stanicu i onda bi je čuli. Sve druge bi dalje bili prisutne. I eventualno ako bi namjestili između dvije stanice, možda bi došlo do preklapanja. Moguće je da ti ljudi koji takve čudne stvari vide, zapravo vide to preklapanje. Zato mi ta tema je zapravo daleko šira. Dovoljno ljudi razmišljaju o teoriji, u smislu o kakvi su to čudni tipovi, kaj oni tu hoće, zakrabuljeni. Zapravo kad kreneš tim tragom, onda ti to kreće jedan domino efekt. Ali tu mi još jedna stvar je pomalo nejasno iskače iz ovakve postavke. Ne? Dakle, ako postoji ili demon ili neka strana bića koju ne vidimo ili na bilo koji način sjede tu nama na kičmi i upravlja našim životima, sudbinama i računima, onda se postaje pitanje, a otkad je to? Gdje su li oni, dakle, od postanka svijeta ili su došli, ne znam, 1804 ili neko je, i koji je zapravo njihov krajnji cilj? Pa o čem se radi? To od kada? To je dobro pitanje, jer ti kad ješ u prošlost, svi ti tragovi vode do Sumera, kad je navodno su nastale prve civilizacije. Naravno, iz alternativne arheologije danas se zna da ih je bilo i prije. Također, rekli su nas su bila ledena doba, a u stvari je bila nekakva velika kataklizma kojom je prethodni svijet izbrisan. Taj svijet je bio potpuno drugačiji. Prepuni su National Geographic objavio knjigu Giants from the Past, divovske životinje, nosoroze 4 metra, dabrovi 2 metra, znači da su uvjeti na zemlji bili drugči. Klaus Dohne je dao u Austriji izložbu ovakve bedrene kosti, ovakve ključne kosti, znači bili su divovski ljudi. Toliko toga mislimo da znamo, a znamo samo zato jer su nam to rekli neki ljudi kojima su neki rekli, a niko od njih ni ništa provjerio. Drugim rečima, jedna prava povijest bi sigurno izgledala sasvim drugačije i moguće je da je zapravo ljudsko društvo od samog početka manipulirano. Na što me, zbog čega sam to počeo misliti? Kad sam vidio ljude koji žive bez hrane, evo, prije 3 dana sam sjedio s takvim čovjekom nakon stargazinga, kad sam shvatio čovječe, hrana je jedna ovisnost, hrana je jedan program, ti možeš živjeti bez hrane. To je ono, dakle, gledanje u sunce. Da, ali o čem se radi? Nameće se jedno pitanje. Danas preko 50% ljudi živi u gradovima. Potpuno smo ovisni. Nek mi zgase vodu, struju, kaput. Poljoprivreda je vezala ljude uz prostor i slično. Ne?
Prve poljoprivredne kulture su nađene na vrhovima planina, nemaju bitnih predaka. Ne može se naći njihov trag od divljih prema oplemenjenim. Znači, one su kao da su instalirane. Znači, moguće da je zapravo koncept kakav danas poznajemo, u biti cijeli namještaljka. Evo, najbolji primjer su ova zaostala mala plemena po džunglama, koja žive na način kako bi ljudi trebali živjeti. Imaju puno slobodnog vremena, malo posla, provode puno vremena u krugu obitelji i muzika, filozofija, rasprave, umjetnost. Tako bi ljudi trebali živjeti. A danas sam veli najnaprednije društvo do sada. Znaš, radiš 8 sati u korporaciji jer moraš pa još dva da pokažeš lojalnost. Odeš doma pa gledaš na korporativnoj televiziji korporatiste koji su malo u vladi, a malo nisu. A onda u međuvremenu si kupio krivotvornu hranu u korporatističkom dućanu. Kad se toga razboliš, dođeš u korporaciju po korporatističke lijekove i onda ti onda daju lijekove umjesto ti veli stari, ti si zdrav. Ali ovo oko tebe, to nije tvoje prirodno stanje. Drugim rečima, moguće da zaista je taj cijeli koncept koji mi danas živimo, ove nepraktične tehnologije automobila umjesto free energy, drugo, moguće da je taj cijeli koncept od samog početka zapravo nametnut, ali takvo razmišljanje, kad ga ja ovak sad istrkeljam na brzaka, kao što sam ispričao, to zvuči totalno šokantno, ja to znam. To ti se postupno gradi, kad ti 5-6 godina skupljaš isključivo ta rubna područja alternativne arheologije, parapsihologije, znači pazi, sve stvari koje su dobile na sebe etiketu pseudoznanosti, a gdje su biti kriju pravi odgovori. Rekao sam već, istraživanja svijesti, niko ne zna šta je to svijest. A u stvari svijest, kroz svijest dobijamo apsolutno sve što znamo o svijetu. Alternativna arheologija, dakle povijest ljudskog roda, šta je u stvari bilo, od kada uopće čovjek i slično. Michael Cremer i Richard Thompson su ovakvu knjigu napravili, Zabranjena arheologija, koja pokazuje da čovjek nije nastao Homo sapiens ovako neravno kao što su nas učili prije 200.000 godina Afrika, da imaš tragove ljudi milijunima godina u prošlost. Znači, moguće je da je skoro sve što znamo u svijetu zahtijeva jedno temeljito čišćenje i preustrojavanje, da bi nam se onda konačno učinili logičnim stvari koje nam ove trenutke izgledaju potpuno neshvatljivo. Dobro, okej. Okay. I što sad recimo ako postoji, dakle, nekakva zavjera, nekakva skupina ljudi ili nekakvi drugi spodoba koji tu nama, dakle, poput parazita uzimaju našu energiju, vrijeme, novac i možda ima još tko zna kakve namjere sa ljudima. Što obični čovjek može u takvoj situaciji učiniti? Pa gledaj, to je često pitanje koje sam se ja sam postavio i ovak, kao prvo bih rekao da danas više nije nužno ni pričati o tim nekakvim ljudima. Ti ljudi o kojima mi pričamo na vrhu, oni su još na kraćoj špagici od nas. Nas se bar pokušava hipnotizirati. Znači da nismo hipnotizirani. Pa oni su direktni ovisnici i direktni izvršitelji. Znaš, oni su daleko više izloženi onom što bi ja nazvao kontrolni sustav. Znači i oni imaju nekoga iza. Pa ja bih rekao da danas već postoji nekakva matrica, jedan kontrolni sustav, jedna tehnosfera koja zapravo pokušava pretvoriti svijet i ljude u strojeve. Ugraditi strojeve između svih nas, ugurati se između nas. I sad što bi čovjek mogao napraviti? Kao prvo, ako je istina, recimo ja sam zaključio da temeljna kičma urote, okupacija stavova i uvjerenja. Pazi, nemoguće da tako mala količina ičega vlada tako velikom količinom bez pristanka prešutnog. Zato da bi se stvorio taj pristanak, potrebno temeljito okupirati stavove i uvjerenja. I to mi služi ovaj film koji gledamo, televizija, novine i sve obrazovanje na ovaj način kako je sad prezentirano. Znači, trebamo prvo počistiti stavove i uvjerenja. Znači, stvoriti neke vlastite stavove, razlučiti se koji su nam nametnuti, a koje zapravo i nisu. To nije tako teško. Ti ako čitaš novine, ako počneš ih stvarno čitati budno, ti ćeš vidjeti gomilu nelogičnosti u njima odmah, u svakima. S druge strane, na neki način bi bilo potrebno maknuti posrednike između ljudi. Znači, državu, korporacije. Jednostavno, nema smisla doći u dućan i kupiti tenisice od 400 kuna, a one koji ih izradio dobije za njih 5 centi. A ove koji ti ih je prodao će dobiti plaću od 5 kuna po tome. Na neki način bi bilo potrebno napraviti upravo suprotno ono što se radi. Pokušava se svijet globalizirati, centralizirati. Trebalo bi moći odlučivanja spustiti dolje u zajednice. To je moguće. Dovoljno da se nas 100 dogovori da ćemo međusobno izmjenjivati rad ili alternativnu valutu i ti pomalo izlaziš izvan sustava. Dovoljno je da odlaziš tražiti hrane i namirnice ne u konzume s krivotvorenom hranom, nego tražiš gruntove gdje se oni proizvode i na taj način to stimuliraš. Na neki način da se isključe posrednici, ne posrednici, nego ovi koji su se ugurali između ljudi. Kuš. Danas su se ugurili, recimo, korporatisti uvijek žele iskoristiti povjerenje između ljudi. Ako recimo čovjek vjeruje svom liječniku, liječnik je dobronamjeran čovjek i čovjek zna da je on dobronamjeran,
oni će se nastojati sa svojim reklamama, lažnim lijekovima ugurat sa falsificiranim znanstvenim istraživanjima i onda će taj liječnik pročitati u nekakvo namješteno istraživanje i reći ovo vam je dobar lijek i ti ćeš mu vjerovati. A zapravo su se korporacije ugurile između i za 20 godina lijek isti povučen zbog svoje smrtonosnosti s tržišta, u međuvremenu načinio štete. Drugim riječima, okupacija stava uvjerenja, ako je to temeljna kičma, trebalo bi počistiti ih i nekako ne više davati pristanak. I nekako maknuti posrednike. I još sam jedno stvar htio reći, ljudi uvijek traže recepte izvana. Ali gledaj, za svaku ovu stvar, za ovu knjigu, za ovaj tvoj scenarij, je potrebno, za čovjeka koji popravlja bicikl, potrebno nekakva crta kreativnosti, nešto moraš razmišljati. Pa zar je onda premalo očekivati da uključiš istu crtu kreativnosti za vlastiti život? Pa da počneš razmišljati, ovo možda hoću, ovo možda neću, da na neki način poznaš principe, ali principi sami nisu dovoljni. Ti moraš te principe na svaku situaciju primijeniti, a svaka situacija je malo drugačija. Drugim riječima, ti zapravo trebaš na neki način biti u svom životu kreativan i situacija u situaciju razmišljati i stvarati ideje kako da ti stvoriš te principe. I to se može. Samo danas se nama uglavnom tvrdi da postoji jedno rješenje ili dva i više nijedno. Drugim riječima, moj oskudni zaključci, moram reći da sam se isto opitao koji ti, ko svi drugi, da ako su korporatisti nas to osigurati između, trebalo bi pojačati vezu među ljudima. Ako im je cilj okupira stave uvjerenja, trebalo bi ih počistiti. Maknuti vijeru u ovaj film koji se zovu vijesti, ovaj generalno, što ljudi ne u zloj namjeri. Ljudi stvarno misle da se događa globalno zatopljenje, makar im je non stop hladno. I makar se zemlja ono hladi već 15 godina, i evo, pogledamo kako imamo vrijeme već par godina i sad, ljudi će dalje pričati o globalnom zatopljenju kojeg ne mogu čak ni iskusiti. A kamoli da im se skrene pažnju na to da im brojke, ja sam cijelo poglavlje, nije to veliko poglavlje o globalnom zatopljenju. Za istinu nije potrebno puno. Za laž je potrebno puno. Ponavljaj. A istina, recimo, evo, jedan primjer samo kratak, šta je istina? Nikad ja nisam u novinama uspio pročitati koliko ima, recimo, CO2 u atmosferi koji izaziva globalno zatopljenje. I odjednom sam naišao na podatak da ga ima 0,0054%. I od toga većina je proizvod oceana i truljenja biljaka i životinja. Doviđenja. Međutim, ono što sam htio reći da bi se, dakle, prije svega čovjek trebao informirati. A gdje bi se trebao informirati? Upravo u knjigama, recimo preporučam knjige Davida Icke-a, koje se bave teorijom urote. Jer nema koristi da se informiraš na komunikejima i reklamnim biltenima. Dobro, ajmo još malo, dakle, o recepturi. Pardon, samo jednu stvar reći. Ako se već ne želiš informirati, ne vjeruješ, barem si daj priliku da vidiš da li tu nečeg ima. I evo, ja sam napisao, ja bih najviše volio da sve ovo što ja pričam je potpuno netočno. Dobro, evo, sad govorimo o dijagnostici. Ne, a koji bi zapravo bio lijek za to? Za izbjeći iz takve jedne situacije da netko s tobom manipulira bez obzira je li to medijski ili na neki niko ne može ispirati mozak. Ne, pazi, ti ako znaš da se to događa, onda je to nemoguće. Kuš, ti, kad sam čitao ono izvješće o smrti Osame Bin Ladena, one smijurje kako su ga basili prek palube, ne, jer je to stari običaj američki, stari običaj muslimanski, ti vidiš da su to budalaštine od takozvanog fix newsa. Drugim riječima, jednostavno, zamisli evo situaciju u kojima svima postane sve jasno i jednostavno se svi počnu grohotom svijati tim vijestima ili niko ne iziđe na izbore. Nitko. Razumiješ, drugim riječima nije cilj, ne možeš se boriti protiv kontrolnog sustava. Možeš jednostavno smišljati načine kako da mu okreneš leđa. A za to je potrebna kreativnost. Te pitaš kako. Najvjerojatnije je za svaku pojedinu životnu situaciju potrebno smisliti kako. I još imena stvar, neće rješenje doći izvana. Dok god ljudi čekaju rješenje izvana, to će rješenje uvijek biti nametnuto. Neko će ti ga uvaliti, ono što njemu odgovara. Treba bi na neki način čovjek smisliti iz situacije u situaciju kako rješava stvari. Ja točno znam kako to apstraktno zvuči, ja sam često o tom razmišljao, ali ako počneš tako na dnevnoj situaciji razmišljati, počne se događati zanimljive stvari. A još što je najvažnije od svega, pola knjige ova je o svijesti. Već sam rekao, ako postoji psihokinetička kirurgija, ako namjera djeluje, postoji placebo, telepatija, telekineza i slično, koliko je naša svijest zapravo moćna i koliko u stvari možemo možda napraviti na tim drugim razinama. Na kraju krajeva, poznati su eksperimenti sa kolektivnom meditacijom. 94. u Washingtonu, još 10. To je 5 ovak debelih knjiga koje su pokazali da određeni postotak populacije, to je bilo u okrilju TM-a, poznati fizičar John Hegelin je to istraživao u godinama, određeni postotak populacije kada je meditirao, svijest stvara veću koherenciju, općenito, i broj zločina i drugih stvari je padao na nekom području. Ono nije padao zato jer je neko spričavao te ljude da ne provale u kiosk i tako dalje. Nego očigledno je da je snaga svijesti i usvjerene namjere jedna užasno
velika i moćna stvar koja je naravno danas potpuno gurnuta na periferiju i smijena. Niko se tim ne bavi, ljudi se bave marginalnim stvarima. Ali kad bi to stavili u jednadžbu... Dobro, mi smo medijski izloženi upravo suprotnom učinku nego što je ta meditacija vjerojatno proizvodila, dakle onda zapravo dolazi do nekakvog ubrzavanja ritma zločina. Pa najvjerojatnije da. A reci, osim manipulacije medijima, malo čas si spominjao i kemijske manipulacije, lijekovi se spominjao, a što je sa opijatima? Droga, alkohol i sve ono što reklamira zapravo, način života koji to komponira. Smiješno je, mislim, govoriti izraz droga. Pa danas je alkohol dopušten, koji je istinski ubojica, a marihuana je droga. I da ste nekom početkom 20. stoljeća rekli da je konoplja droga, Fred bi se valjao po podu smijeha. Ko što sad želi u Sloveniji kamilicu zabraniti, zato je jedan čovjek kao umro od kamilice. Heroin je bio legalan. Ne, ali o čem se radi? Te heroin i takve stvari su teške ubojice. A s druge strane, su isto vrijeme zabranjene halucinogene biljke, DMT i druge stvari, koje u stvari čovjeku daju mogućnost da se poveže sa duhovima prirode i od tamo dobiva prava znanja i informacije. Ljudi misle da je to apstrakcija. Međutim, ja ću ove sekunde ispričati jedan primjer koji pokazuje u kojoj mjeri je duhovni svijet šumskih bića potpuno stvaran i da pa će pristup našem svijetu. Prvo poglavlje je jedan intervju s čovjekom, jednim Jeremy Narby, koji je bio antropolog, kako će, nije bitno. I taj antropolog, imao sam ja intervju s njim, je otišao u Južnu Ameriku nekad davno i prvo se iznadio kad mu šaman rekao, vidiš ovu, brate Jeremy, vidiš ovo lišće. To lišće će štiti od ove zmije. Ovo je mu rekao, pa kako da znam to? Kod ovako gužvi. Ovo je rekao, pa brate Jeremy, zar si ti glup? Pa zar ne vidiš da list izgleda isto kao ta zmija? Tu sam prvi put zapitao kakva je to inteligencija iza prirode koja omogućuje takve stvari, takve znakove. I kaj se sad događa? Kada su došli znanstvenici 40. antropolozi u Južnu Ameriku i vidjeli otrov kurare. To je otrov koji omogućava životinje kad je pogođena sa strelicom da se mišići opuste, da ne ostane gore stegnuta, nego da lovac može dolje pokupiti. Pitali su ljude kako su napravili taj kurare. Pazi, 12 biljaka, kuha se 48 sati, otrovno isparenje, a djeluje potkožno. Bilo mi jasno, nema šanse metoda pokušaja i promašaja. Ovi su mi rekli, pa to su na ayahuaski našim šamanima rekli duhovi prirode, pa su mi tak napravili. Ovi su rekli, aha, u redu. Zvjerujem vam, da. Uzeli su kurare, napravili su sintetski i zahvaljujući otrovu kurare je danas omogućio operacije srca. S obzirom da je srce potrebno opustiti da bi se moglo na njemu raditi operacije. Naravno, nije to više kurare, to su sad derivati koji su napravili na temelju toga. Međutim, ovdje imamo zorni primjer, jedan od brojnih, zorni primjer gdje mi koristimo tehnologiju čiji izvor je stigao na jedan, kako bismo mi to rekli, ezoterični način. I sad vi imate danas zabranjen DMT, duhovnu molekulu, sve tvari koje nju nose i bogain koji liječi od heroina, ayahuasku, marihuanu, to su sve ljekovite biljke. Što heroin nije, naravno, heroin je ubojica, ali što se zbiva? Zato heroin imaš na svakom uglu, CIA trguje heroinom, prevozi ga u leševima mrtvih američkih vojnika. Do te mjere, pazite, ljudi nemaju nikakvog srama, do te mjere to rade, a u isto vrijeme alkohol je naravno dopušten jer uništava i zdravlje i um i psihu čovjeka, ali biljke koje stvaraju zdravlje, koje stvaraju jednu opuštenost, koje stvaraju poučne vizije, one su zabranjene, one su sve u kategoriji droge. To je samo dio jedne šizofrene situacije ovog svijeta. Spomenuo si takve šumske duhove, ne? Mogli bi to, a to možda... sam tako nazvao, okay, u nedostatku riječi. Nekakvi... Ne, ostanimo na toj, ajde, na toj ovaj temi. Mogli bi to preformulirati riječju nadahnuće, ne? Dakle, da su ljudi dobili nadahnuće, bez obzira da li to... To je nekakva inteligencija u prirodi postoji iza svega, koja na neki način ima to svoje znanje. Neki bi rekli Akašićko polje. Teško je sad to. Tu smo na... Tu je na to nafali riječnik. To te pitam, dakle, ako smo tu govorili o tom jednom tajnom zakulisnom svijetu koji je, eto, negativan zao, postoji li onda isto takav neki skriveni koji je pozitivan? Ja sam u to 100% siguran. Recimo, meni je bilo nevjerojatno kad sam čitao baš knjigu priče iz vremenske omče, ima ova La Višne spava, gdje vidim ono situacije kako su se zbivale kod, recimo, David Icke biografija, pardon, i onda sam vidio kako su to bile nizove sinhroniciteta grupiranih. Neke, bukvalno, situacije gdje mu nešto veli odi tamo, odi ovdje, odi ondje. I onda mi djelovalo kao, a on u tom trenutku ne zna zakaj bi tam išao. Koji je međutim s vremenom odlučio da će ipak slušati intuiciju, pa ići tamo gdje mu ona kaže. Drugim riječima, usudio bih se reći da postoji nekakav upliv na oba dvije strane. I taj upliv očito na neki način mora djelovati preko nekih posrednika, ne može direktno, ne znam zašto. Ne znam zbog čega, ne može direktno, nego je potrebno imati određene svoje figure. Možda je to nalik nekoj velikoj šahovskoj igri.
gdje svako vuče nekakve figure i slično. Ne? Da. A dobro, što misliš, gdje je Hrvatska u cijeloj toj priči? Evo, dakle, ako postoje ti nekakvi tajanstveni igrači koji neke stvari dozvoljavaju ili ispričavaju, koji su eto primjerice znali da će Mesić postati predsjednik, vjerojatno zato što su sudjelovali u takvom procesu. Ma ne, ja mislim, procesu. Po pitanju Hrvatske, mislim da je Hrvatska... Ili su vidoviti, što ne? Ma ne, ja mislim da je Hrvatska tu samo jedna kolateralna žrtva. Niko nije skovao nikakvu urotu direktno protiv Hrvatske. Urota koju pričamo je urota protiv čovječanstva. Trenutno je ta urota usmjerena protiv nacija jer se želi stvoriti globalizirana jedinstvena država i tako da u nekoj drugoj fazi je bila usmjerena protiv nečeg drugog, ovisno na kojoj razini. Ja bih rekao da je Hrvatska jednostavno dio tog trenda koji je usmjeren, znači nastoje taj korporatisti, nastoje ljudima ukrasti zemlju, tlo, vodu, stvoriti ih ovisnima, da dugo žive, da su ovisni o lošoj kvaliteti, o nekvalitetnoj vodi i hrani, da su ovisni o njihovim lijekovima, da nam je kemijsko-biološki sustav narušen stalno, upravo da ne bi se mogli imati ovu vezu koju omogućavaju biljke koje priroda nudi. I mislim da je tu Hrvatska samo jedna onako usputna žrtva, čak i ne prejaka. Ono, kud svi, ono, ne mislim da se neko posebno, a možda ima neki ono administrator, ako ga možemo tako zvati, koji je bio zadužen tu kooperativci, vidjeli smo i za vrijeme rata su dolazili ti tipovi. A dobro, ako kažeš greška... Kako greška? Da je Hrvatska u tom dakle, sustavu kad je nastala kao greška. Nekad nisam rekao kao greška, nego mislio sam da je ona jedna kolateralna žrtva jednog većeg plana. Ali rekao si da zapravo da je plan tog, da je taj plan smišljen kako bi uništio nacionalne države. Pa ne, mi danas možemo vidjeti. Recimo, kako bi se one na neki način promijenilo nešto nadnacionalno. Postoje faze. Pazi, Europska unija najveću količinu love daje za poljoprivredu. Ne znam, 40%. Sljedeća stavka koju daje za prekograničnu suradnju. Davno su oni objavili karte gdje se spajaju razne regije. Mislim, stara je to priča, zavadi pa vlade. Trenutno im nacije smetaju. Trenutno, jer smo na toj razini razvoja. Da nacije na neki način štite carinama, socijalnim davanjima i slično ljude. Države bi trebali biti u funkciji ljudi, a ne da se pretvaraju u izraze korporatizma kao naša i svaka druga. Međutim, u nekoj fazi, plana je možda bilo, recimo, bile prije ta Jugoslavija, 20 milijuna ljudi, ovo, ono, ne. Mislim, vjerojatno je u nekoj fazi plan, ono, minijaturni dio fabula, ne, bio razbit tu zemlju i danas imamo 6 malih zemljica, od kojih su neke potpuno devastirane, neke su potpuno, kao Bosna, pod protektoratom, sve su zadužene, svaka za sebe je zadužena 10 puta više nego što je bila cijela prethodna, znači moguće je to bila samo kratka faza da se tu razbije, jer je lakše usrkat male zemljice. Moramo znati da taj plan ne ide glatko. Ja mislim da ti ljudima teško i mislim zapravo da se taj sustav u stvari u ovom sekunde u stvari ruši. Jer kad ti vidiš agresivno djelovanje koje je potpuno otvoreno, kao što smo vidjeli kad je Vesna Pusić prijetila umirovljenicima da neće dobiti mirovinu ako ne uđemo u Europsku uniju, kad dođe do toga da moraš primjenjivati agresivnost i izići na vidjelo, kao što su bili brzi izišli van, kao što je danas ovo kad si rekao zašto ljudi vjeruju u teoriju urote. Vjeruju zato, kako je to jednom Sajbabu u intervjuu rekao, pitali smo zašto svijet tako danas ide loš. On rekao, nije loš svijet, svijet isti koji prije, samo ima više svjetla. To ti kao da u zmazani podrum staviš žarulju 100 vati. Odjedno vidiš mrtve štakore, sve gnjelo, dok je bilo žarulju 120 vati, sve se činilo ok. Tako da mislim da je recimo neki regionalni plan bio tu, razbi tu nekakvu zemlju koja bi možda mogla biti smetnja kuš kao što je ono i bila. Na neki način, onda kad imaš male stat protektorate, onda buš lako se svakom u njih izmanipulira, zadužio je, usrkao je u sebe i idemo dalje. Mislim, mi smo tako malo regije, pa njima je cilj ono razbiti Francusku, Njemačku, Englesku. Da jasni plan ne postoji, nego da se on kako prolazi ne, to je vrijeme sigurno. I situacije modulira. Ne, to je sigurno. Ja, jer imali smo Jugoslaviju kao neku saveznu državu koja se razbija, pa sad opet se ulazi u Europsku uniju koja je opet neka savezna. Da, ali ne, ljudi povezuju Jugoslaviju i Europsku uniju i radi nekakve paralele, ali ja mislim da tu ne postoje paralele. Naime, čem se radi? Ako ti želiš Europsku uniju usrkat što veći broj ljudi i što veći broj država, tebi zapravo je u interesu raskomarati nekakvu zemlju. Lakše ćeš ući u dijelovima nego, ne znam, mislim, htio sam sve jednu stvar reći. Meni taj plan, ovaj kad si spomenuo, čini mi se da i ne ide glatko. To ti je kao kada radiš plan za bitku. Ti napraviš plan, tu idu tenkovi, tu pješadija, ovo ono. Kad krene bitka, onda imaš probleme. Tu je graba, tu je rupa, tu je džep otpora i slično. Tako da mislim da postoji generalni plan, ali također isto tako nisu ljude svakog pojedinog treba uvjeriti, obraditi. Često put se nastupe vjerojatno i problemi. Pojavljuju se ljudi odjednom koji na neki način čine smetnju razvoju plana. Tako da mislim da tu je potrebno da se tu stalno nešto radi. Mislim da su ti dečki jako zaposleni i mislim da je ovo bila samo jedna u stvari faza. Ne bi ja rekao sad ono, čini mi se da je lakše, zar ne misliš da je lakše usrkat 6 malih zemljica nego jednu
veliku, ako recimo razmišljamo eksperimentalno na taj način. Da, nisam pokušao ni jedno drugo. A ne, recimo ovako, teoretski, nisam ni ja pokušao. Da mi neko veli, hoćeš vladati nekom zemljom svijetom, da mi veli, hoćeš vladati kvartom, pa gdje ću se tako bjedu? Koji će biti rezultat, ko će pobijediti na kraju? Šta će se dogoditi? To ti sad ovisi. Sad trenutno je faza takva da je centralizacija enormno brza. Možemo pratiti po novine. Financijske ubrzavanja, centralizacija, promjena klime. Ono, kroz spuštene naftne u Meksičkom zaljevu, chemtrailove, mislim, to je već jedna druga priča, ali što se zbiva? Sve ovisi o tome koliko će brzo čim veći broj ljudi shvatiti da u biti im neko stavlja obuću oko vrata da su oni još ih sili da je sam podmazuje. Jer o čem se radi? Sve te stvari ne mogu funkcionirati bez pristanka ljudi. A kada bi taj pristanak izostao, onda je bilo zanimljivo vidjeti šta će se dogoditi. Ali to se neće dogoditi dok će ljudi ozbiljno shvaćati politiku, izbore, dok će misliti da ono, kao što je Noam Chomsky na internetu imate 10 točaka koje je Noam Chomsky rekao kako se manipulira ljudima. 9. točka je ta što se uvjerava da su sami krivi za svoju nesreću jer nisu dovoljno dobri. To je kao da vojniku u ratu veliš, čuj, dobi si metak u glavu, sam si kriv, sorry, kad si digao glavu. Nisi kriv, su oni koji su rat zakuhali. Na taj jedan način je sad situacija takva da stvarno jako veliki broj ljudi, kao što si rekao, se zanima za teoriju urote. I to se onda ljudi iz toga ismijavaju, kao, a viš kako su ljudi prazno vjeri, ono. A zapravo ih zanima istina, što se zaista zbiva iza. I sad, samo je stvar, ja bih rekao, u brojevima. Ok, sad ćemo i pogledati brojevi, vidjeti koliko se ljudi, odnosno naših gledatelja, zanima za teoriju urote. Režija, dakle, rezultat je, mislite li da je protiv Hrvatske skovana zavjera? Evo, 95% gledatelja koji su glasovali misli, zaista jako velika. Pa ne, ja osobno stvarno ne mislim da je ciljano protiv Hrvatske iz nekog posebnog razloga. Mislim da je zavjera, ta urota skovana i protiv Francuske, dakle ne i protiv Francuza, i protiv Njemaca, i protiv Engleza, i protiv Poljaka, i protiv Čeha, i protiv Hrvata. Znači, to je jednostavno dio jednog šireg plana. Ne bih rekao da smo mi posebno na tapeti, to stvarno ne. Na kraju krajeva, šta da kažu Poljaci? Imali su vladu koja je radila 10 poteza koji su svi bili u suprotnosti sa glavnim planom, od uzimanja i neuzimanja kredita do instaliranja cjepiva za svinjsku gripu. Šta se dogodilo? Cijela vlada im je poginula u avionskoj nesreći pod sumnjivim okolnostima. Šta bi onda Poljaci mogli reći na ovako pitanje? Ja bih rekao da bi i oni mogli to isto reći. Prema tome, što si u tome? Da je bilo vrijeme da se zaista završi sa bilo kakvim oblicima nacionalizma, jer nacionalizam je još jedan štetni program. On je trenutno koristan, jer je on suprotan jednoj globalizaciji. Ali generalno ona čini puno štete. Ljudi bi zapravo trebali shvatiti da je ljudi, čovječanstvo da tako kažem, oni su ti koji su na udaru. Jednako onaj u trećem svijetu kao Poljak, Čeh, a ne ovo da se događa da uzmu siromašne Poljake, odvedu ih u Englesku radi za male nadnice, Englezi zgube plaće, onda Englezi napadaju Poljake. A jedni i drugi su zapravo pušači. Znači, htio bih reći da je stvar to, da stvar je prije svega humanosti, empatije i svijesti da je nešto skovano protiv ljudi čovječanstva u cjelini. Dobro, Krešo, hvala ti lijepo na gostovanju. Nema na čemu. Ovim zanimljivim razmišljanjima, o ovim temama koje smo raspravili. Poštovani gledatelji, evo, to je bilo sve za večeras u Markovom trgu. Ostanite uz program naše televizije i vidimo se ponovo za tjedan dana. Laku noć.